S kristalima možemo privući ljubav. S kristalima možemo čak privući i poboljšanje financija. Naprimjer, jedan komad citrina, ako stavite u svoju prostoriju, on će poboljšati financijsku situaciju vaše obitelji. Sa lijepe emocije, ljubav možemo privući sa kristalima, na primjer sa rozin kvarcom, sa crvenim turmalinom. Postoji jako, jako puno kristala. Neki kristali, ono što je najbitnije kod kristala, kristale moramo znati kako ćemo održavati. Kristale je potrebno čistiti i kristale je potrebno puniti. Kad dođemo do kristala, velika većina ili većina kristala se čisti kroz vodu. A postoje kristali koji se čiste u soli, koji se čiste zakapanjem u zemlju, koji se čiste stavljanje na mjesečinu ili na sunce i koji se pune uz neke druge kristale. Ima kristala koji su toliko snažni da je nije potrebno ni čišćenje ni punjenje. Neki su vrlo krhki, mora se znati koji kristal ide uz drugi kristal. Na sebi se vrlo rijetko mogu nositi više od tri kristala.